Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Bdijte dakle, jer ne znate u koji dan Gospodin vaš dolazi. A ovo znajte: kad bi domaćin znao o kojoj straži kradljivac dolazi, bdio bi i ne bi dopustio potkopati kuće. Zato i vi budite pripravni, jer u čas, kad i ne mislite, Sin čovječi dolazi. Tko li onaj vjerni i razumni sluga što ga gospodar postavi nad svojim ukućanima da im izda hranu u pravo vrijeme? Blago onome sluzi što ga gospodar kada dođe nađe da tako radi. Zaista, kažem vam, postavit će ga nad svim imanjem svojim. No, rekne li taj zli sluga u srcu: Okasniće gospodar moj, pa stane tući sudrugove, jesti i piti s pijancima, doći će gospodar toga sluge u dan u kojemu se ne nada i u čas u koji i ne sluti. Rasjeći će ga i dodijeliti mu udes među licemjerima. Ondje će biti plač i škrgut zubi. Dragi slušatelji, u današnjem evanđelskom odlomku Isus se služi zanimljivom usporedbom da će on jednom doći kao kradljivac. Ne zato što bi bio kradljivac, nego zato što će doći iznenada, baš kao što iznenada dolazi kradljivac. No između Boga i čovjeka kradljivca bitna je razlika. Kradljivac dolazi da uzme nešto što nije njegovo, a Bog dolazi da uzme nešto što jest njegovo. Čovjek je od Boga stvoren i čovjek svaki pripada Bogu, sa svim sposobnostima i darovima koji su mu od Boga dani. I Bog ima pravo doći bilo kada i tražiti od čovjeka račun, tražiti od čovjeka njega samoga, tražiti od čovjeka čovjeka. I čovjek je taj koji u pravom smislu riječi može postati kradljivac. I to tako da krivo upotrijebi, zloupotrijebi život koji mu je Bog darovao, živeći nepošteno i sebično. Tako da umjesto da drugima daruje sebe i od sebe, zadržava sebe samo za sebe. Kao zli sluga koji, kako kaže Isus, tuče sudrugove, jede i pije s pijanicama, umjesto da poštuje svoje kolege i pravedno podijeli hranu i piće ukućanima kako mu je gospodar naložio. Koji tako čini, zapravo grijehom potkopava samog sebe. Takav, ne dajući drugima ono što mu je Bog dao da im da, zapravo krade drugima Božja dobra. Takav, nadalje možemo reći, krade sebe drugima. Takav u konačnici krade sebe Bogu. Dakle, čovjek koji teško griješi krade Bogu svoju dušu, koja pripada Bogu. I može se dovesti do toga, ako se ne promijeni i ne obrati, da bude vječno nesretan, zauvijek pokraden od zloga. No s druge strane, blago onom sluzi što ga gospodar kada dođe nađe da dobro i pravedno radi. Da sebe i ono što ima daje drugima. Da ukućanima daje hranu u pravo vrijeme, baš kao što mu je gospodar naložio. Blago takvom sluzi. Blago čovjeku koji sebe dariva Bogu i drugima, i koji koristi svoje sposobnosti na dobrobit drugih i sebe samoga. Takav ne treba, braćo i sestre, strepiti od Božjeg dolaska. Takav se ne treba bojati kako će to biti kada Bog zatraži od njega da mu položi račune. Jer računi su čisti, sve je uredno i spremno. I dolazak Božji bit će zapravo poput ugodnog susreta s dobrim prijateljem, s dobrim gospodarom, koji će za svog vjernog slugu imati samo riječi pohvale i koji će ga znati nagraditi i više nego pravedno. Dopustite mi, dragi slušatelji,
da završimo ovo razmišljanje jednim svjedočanstvom istinitim iz života. Pričao je jednom jedan čovjek da je poznavao čovjeka koji je bio ovisnik o alkoholu. Mnogo je puta došao kući pijan, izvalivši se na verandi poput vreće. Njegova žena, Jessie, morala ga je vući u kuću. I ponekad kad je bio u tom pijanom stanju, ružno joj je govorio i bila je prisiljena odvesti djecu k svome ocu. Inače su bili u sasvim dobrom odnosu, ali su radi njegove navike neprestano prolazili kroz takva nesretna razdoblja. Kad se otrijeznio, bio je sjajan čovjek. Tad bi pogledao ženu i rekao joj: Jessie, jesam li stvarno to učinio? Žao mi je. Znaš da te volim i da to ne bih učinio da sam bio pri zdravoj pameti. Ali te iste večeri ponovno bi izišao i vratio se kući pijan. Nije se mogao odupreti iskušenju koje su ga uvlačili prijatelji. Jedne noći došao je kući ranije nego obično. Žena je već odvela njihove dvoje male djece u krevet. Imali su običaj svake večeri prije odlaska u krevet tražiti gospodina u molitvi. I te večeri mala Dorothy iskočila iz kreveta i rekla: moram izmoliti još jednu molitvu za tatu i tražiti Boga da ga spasi. Počela je glasno moliti. U tom trenutku njezin je pijani otac ušao i zastao pred vratima, prisluškujući dok je mala Dorothy molila: Gospodine, učini da moj tata bude sličan drugim tatama. Gospodine, spasi mog tatu i oduzmi mu piće. Dok je slušao, njegovo se srce slomilo i pao je na koljena. Mala djevojčica stavila je ruke oko njegova vrata i ovaj jadnik joj je rekao: kćeri, nauči svog tatu moliti. Razgovaraj s Isusom o svom tati. Zatim su molili. Otišao je u krevet i sljedećeg jutra rekao svojoj ženi: Jessie, jučer sam popio svoj posljednji gutljaj. Htjela bih to vjerovati, odgovorila mu je, gotovo sam već izgubila nadu, Harry. Ali on je rekao: ovaj put je to istina. Zatim joj je ispričao kako je sam Isus ušao u sobu dok je njegova mala djevojčica molila. Rekao je da je bio svjestan njegove nazočnosti, ali da ga nije mogao vidjeti. No čuo je glas kako mu govori: tvoji grijesi, kojih je mnogo, su oprošteni. I velik je mir ušao u njegovu dušu. Danas taj čovjek svjedoči o Isusu i o njegovoj spasonosnoj sili, a svoje svjedočanstvo završava riječima: mene je Kristu dovelo moje dijete. Evo, braćo i sestre, ovaj čovjek nekoć je grijehom krao sebe, svoje obitelji, Bogu i sebi samom. No na poticaj milosti kroz molitvu svoje kćeri odlučuje popraviti svoje putove, vratiti sebe svojoj obitelji, vratiti sebe Bogu, vratiti sebe samom sebi. Činimo i mi tako danomice i molimo jedni za druge, osobito za one koji nisu spremni za dolazak Gospodnji, da se na vrijeme vrate Bogu.